Tražilo se mjesto više u Tin Expressu koji je brojne Riječane odvezao put Delnica u Božićno selo Bake Mraz. U vlaku se našla i naša ekipa koja je provjerila što bolja polovica najpopularnijeg djedice na svijetu priprema u susret ovogodišnjem Božiću. Dobre volje i veselja na Kvarneru danas ne nedostaje, a nije ni čudo, jer ovaj veseli vlak po prvi puta ove sezone kreće put zelenog, ali sada moram reći bijeloga srca Hrvatske, put Delnica, gdje će se sve tamo do Božića veseliti i uživati, gdje je drugdje nego kod naše domaćice. Imamo ovdje na Kvarneru i u Gorskom Kotaru svoju baku Mraz. Tako je, Ivana. Što nas čeka? Čeka nas raznolik program, znači kulturni, sportski, sadržaj, najviše sadržaja za djecu, ali naravno i za odrasle. Klizanje, darovi, životinje, što se sve može vidjeti u Delnicama kada se dođe u selo Bake Mraz? Znači tu je i kočija, i životinska farma, klizalište, srnice, interaktivne bajke, radionice, igraonice i po prvi puta imamo i vlakić Krampus Express. O tome nećemo previše pričati. Bakice, hvala vam. Dođu neka vide sve ovoga što smo im pripremili. Sjedite na sigurno, a ja ono što mogu reći, ovo je prvi od tri vlaka koje će sada tijekom 12. mjeseca voziti put Delnica. Gotovo sve karte su već rasprodane, pa ukoliko želite s ovim veselim vlakom u bijelo srce Hrvatske, na vrijeme nabaviti kartu.